Predstavnici stranaka iz Republike Srpske u Zajedničkoj komisiji za odbranu i sigurnost državnog parlamenta pokrenuli su inicijativu za smjenu ministra odbrane Selme Cikotića. Smatraju ga odgovornim jer je jedinicu oružanih snaga i dom armije upotrijebio za odavanje počasti Rasimu Deliću. Većinom je odlučeno da se o tom zahtjevu raspravlja u prisustvu ministra i njegovih zamjenika, te će inicijativa biti ponovljena. Raspravljano je i o neovlaštenom prisluškivanju naših građana, te o prijedlogu izmjena zakona o službi oružanim snagama. Podrške Zajedničke komisije za odbranu i sigurnost državnog parlamenta principima prijedloga izmjena ovog zakona kojim bi se riješio status preko 2000 osoba starijih od 35 godina prethodile su i podrška ustavnopravnih komisija oba doma parlamenta BiH. Kako je rečeno, država mora brinuti o onima koji su već 18 ili 19 godina u službi vojski od kojih su nastale naše oružane snage. Prijedlog zakona je da se poveća dobna granica za službu u djelatnom sastavu na 45 godina, da se poveća dobna granica na službu u pričuvnom sastavu na 50 godina. Nema još zvaničnih stavova predsjedništva te vijeća ministara koje je o ovom prijedlogu nakon nedavne rasprave zatražio zastupnički dom. Polemikom je započeta rasprava o inicijativi za smjenu ministra Selme Cikotića koju su zbog učešća oružanih snaga na dženazi Rasima Delića inicirali predstavnici stranaka iz RS-a. To je pokušaj da se evo i tim povodom napravi jedna politizacija. Politizacija u predizborne svrhe i ja to odbacujem. Mislim da ništa nezakonito nije urađeno. Ja smatram da to treba obnoviti na narednoj sjednici i da će se na narednoj sjednici konačno dobiti prava informacija i pokrenuti inicijativa za smjenu gospodina Cikotića s obzirom da je on sve ove poslove uradio bez saglasnosti svojih zamjenika. Pokrenuta je inicijativa preispitivanja nelegalnog prisluškivanja naših građana. Povod preko 4000 razgovora Vjekoslava Vukovića, pomoćnika ministra sigurnosti BiH, koji se u Županijskom sudu u Rijeci koriste u optužbi podignutoj protiv njega prije godinu i tri mjeseca. Da se zadužuju prije svega tužiteljstvo i druga tijela vlasti, ispitaju te okolnosti o neovlaštenom prisluškivanju na prostoru Bosne i Hercegovine, a u cilju zaštite suvereniteta i integriteta Bosne i Hercegovine. A što se odbrane suvereniteta tiče, informirani su da je granična policija nakon postavljanja obilježja Republike Srbije u zoni Bijeljine poduzela mjere koje su zakonski mogli, te da je naredni korak na komisiji za granice.